Na Zemlji se događaju čudni događaji. Čumanstvo je zaboravilo kako letjeti na mjesec. Misija Artemis 2 provela je 4 astronauta oko mjeseca. Što je novo u ovom svemirskom letu? Ništa. Mnogi od vas još nisu rođeni kada su astronauti prvi put letjeli do mjeseca. Godine 1968. 3 su osobe obišle mjesec. Projekt se zvao Apollo 8. Nakon pola stoljeća ljudi su ponovili ono što je već učinjeno. U prošlosti je čovječanstvo vrlo marljivo proučavalo mjesec. U 1960. godinama gotovo svaki mjesec na mjesec je lansiran aparat. Bilo je i po 10 lansiranja u jednoj godini. Automatske stanice kružile su orbitom oko mjeseca. Aparati su slijetali na površinu mjeseca. Roboti su proveli mnoštvo mjerenja. Više od 100 automatskih misija već je proučilo ovu planetu uzduž i poprijeko. Čovječanstvo je napadalo mjesec kao da je od toga ovisio život na Zemlji. Do danas je mjesec doslovno prepun ostataka aparata i radnih stanica. Mjesec je najskuplje groblje robota. Od trenutka početka prvih svemirskih letova čovječanstvo je akumuliralo goleme količine informacija. Znanost savršeno poznaje okolne uvjete na mjesecu, blizu mjeseca i na putu prema mjesecu. Ranije su znanstvenici živahno pričali o budućim mjesečevim bazama, o tome kakvi će moćni teleskopi biti postavljeni na mjesecu, kako će se u uvjetima niske gravitacije mjeseca proizvoditi novi materijali, kako će mjesec postati transportno čvorište za osvajanje drugih planeta. Sve je bilo spremno. Rakete, svemirski brodovi, svemirska odijela, sustavi za život, komunikacija i druge tehnologije. Ali tada su letovi na mjesec naglo završili, bez objašnjenja. Dugo desetljeće o mjesecu se jednostavno zaboravilo. Prestanilo se slati automatske aparate na mjesec, kao da se čovječanstvo igralo do mile volje i mjesec je postao neinteresantan. Mjesečevi projekti su zapostavljeni kao dijete dosadnu igračku. Danas je interes za mjesec obnovljen, ali izgleda kao da su moderni znanstvenici i inženjeri iznenada zaboravili sve što su znali i radili ranije. Zašto praviti novu raketu Space Launch System? Ranije je postojala sjajna raketa Saturn V. Raketa je vrlo uspješno prevozila ljude na mjesec. Danas prevozimo astronaute i teret na Međunarodnu svemirsku stanicu na brodovima razvijenim 1960. godina. Oni se odlično snalaze. Konstrukcija je dovedena do nivoa izuzetne pouzdanosti. Zašto sastavljati novu raketu od dijelova Space Shuttle? Wernher von Braun je sagradio svoju gigantsku raketu Saturn za 5 godina. Von Braun nije imao ni kalkulator. Imao je šestar i lenjir. I nakon 5 godina moćna raketa je urlala na lansirnoj rampi izbacujući plamen. Space Launch System se pravio 10 godina. Skupili su navodno novu konstrukciju od dijelova Space Shuttle. Računali su na supermoćnim računarima. I stalno su pomjerali rokove završetka. Razvoj Space Launch System koštao je budžet male države. Na kraju čovječanstvo nije dobilo ništa novo. Ponovili su ono što je već postignuto. Prethodna misija Artemis 1 bila je još čudniji korak unatrag. To je bio bespilotni let. Brod je obišao mjesec i vratio se na Zemlju. U brodu su sjedili lutke odjevene u zaštitne prsluke. Unutar tih lutaka skriveno je mnoštvo senzora za mjerenje zračenja i preopterećenja. Kao da još uvijek nismo sigurni hoće li čovjek preživjeti putovanje do mjeseca i natrag. No, utjecaj leta do mjeseca na ljudsko tijelo davno je proučavan na mnogim ljudima. Prije pola stoljeća na mjesecu i u njegovoj blizini boravilo je 24 osobe. Svi su preživjeli nakon leta. Nitko nije umro od zračenja. Neki žive i danas. Na primjer, Buzz Aldrin, drugi čovjek koji je kročio na mjesec. Vrlo energičan starčić. Zašto slati lutke u zaštitnim prslucima? Bojili se zračenja koje je prije mnogo godina bilo sigurno. U 1960-ima svijet je zastajao pred crno-bijelim ekranima. Ljudi su vjerovali da ćemo uskoro letjeti na mjesec na odmor. Turističko putovanje na drugu planetu činilo se kao bliska budućnost. Prošlo je više od pola stoljeća, ali mjesec za nas, danas, jednako nedostižan kao i za ljude srednjeg vijeka. Što se događa? To nije napredak, to je remake filma, kao u Hollywoodu. Ponovno snimanje stare priče za mlade gledatelje, s dodavanjem novih specijalnih efekata. U stvarnosti, serija misija Apollo bila je kazališna predstava. Sletanje ljudi na mjesec snimljeno je u studiju.
To se savršeno vidi na službenim fotografijama, ali najvažnije je da za let ljudi na mjesec uopće nije potrebna super teška raketa. Kakvo iznenađenje! A zašto ih onda prave? S tim pitanjem moramo se suočiti.